Na središnjem gradskom trgu Forum mladih SDP-a u prijepodnevnim je satima pripadnice ljepšeg spola na trenutke možda i zbunio, no u svakom slučaju ugodno iznenadio. Iako je danas 1. ožujka, odlučili su Brođanke razveseliti cvijetom i to karamfilom, simbolom koji se obično poklanja na dan žena, odnosno za tjedan dana. Danas dijelimo baš povodom toga jer bi svaki dan trebao biti dan žena, ne samo jedan dan u godini, pa smo zato i pozvali medije i danas dijelimo da bi skrenuli pažnju sveukupno, znači, ženama u našem društvu, njihovom položaju, i smatram da se taj položaj popravlja, ali još uvijek je razlika između ljepšeg spola i jačeg spola. I kako reagiraju Brođanke danas? Pa moram priznati da su oduševljene. Znači, sve su zahvaljuju, zadovoljne su i drago im je. Znači, drago im je da to nije samo 8.3. nego da to može biti ranije.